U župi Fojnica je 13. novembra obilježena 25-godišnjica ubistva fojničkih fratara, gvardijana Nikice Miličevića i vikara Leona Migića, za koje su osuđena četvorica Bošnjaka. Pokojni fra Leon je prvi istaknuo zastavu s Ljiljanima i postavio ju je na zidu samostana da bi se vidjela iz svakog dijela Fojnice. A pokojni fra Nikica je uvijek govorio o Bosni kao njegovoj jedinoj domovini. Sjećaju se u Fojnici ubijenih fratara. Gledali ste 24. izdanje emisije Kultura sjećanja. Vidimo se posljednjeg petka u narednom mjesecu, 28. decembra 2018. godine. Do gledanja.